A zašto sam rekao da je to monetarno povezano sa situacijom sa plinom? Ako će netko vaditi argument da novaca nema, novaca ima. Samo iz ove situacije, iz ovog mjeseca što smo zaustavili ovu aferu s plinom, što se krao plin i to sistemskom greškom koja je prisutna već u zadnje dvije afere, samo taj novac koji se ukrao iz sustava, odnosno uzeo iz sustava, mogao se isplatiti tim službenicima i dakle, taj problem bi bio riješen. Ovako će se iscrpljivati dodatno pravosudni sustav, iscrpio se energetski sustav, imamo nezadovoljne poduzetnike koji su platili cijelu ovu krizu sa povećanom cijenom plina, platili su cijelu ovu krizu sa povećanom inflacijom kao i svi ti ljudi i na kraju sada je još zakočen ovaj sustav jer ljudi ne rade, nezadovoljni su i na kraju ih se dobrano ponižava. Ono što ćemo sigurno napraviti, prije svega dajemo punu podršku službenicima i svima koji rade u pravosudnom sustavu, jer ovo je samo jedan od pokazatelja da Andrej Plenković i taj sustav zapravo ima pod svojom kontrolom, kontrolira ga, želi ga kontrolirati, želi ime manipulirati i na takav način uspostavlja tiraniju, s obzirom da nad zakonodavnom vlasti već ima svoju šaku preko većine u Saboru, ima izvršnu vlast i na ovakav način i kroz zapošljavanja manipulira i sa pravosudnim sustavom. Državno odvjetništvo znamo već na koji način funkcionira i da nijedan spis ne može proći, da ga ne blagoslovi Plenković. O Ustavnom sudu da ne govorimo, to su sve parkirani političari, prema tome to je sad cijeli sustav koji je zaštopan i ovo je sad samo primjer dakle, gdje su ljudi pokazali otpor i rekli da ne žele na ovakav način niti raditi, niti živjeti. Evo, toliko od nas. Recite da kao klub Mosta i dalje insistirate na održavanju izvanredne sjednice. Predsjednik Milanović malo prije u izjavi kaže da praktički nikakav službeni zahtjev od oporbe nije dobio, niti mu se itko obratio. Evo, što ćete poduzeti ili kanite poduzeti po tom pitanju? Mi ćemo sigurno poslati formalno pravni zahtjev. Mi smo iskomunicirali nešto što su i ustavne mogućnosti nas saborskih zastupnika koje želimo raditi, koje smo ponudili rješenje da Sabor i dalje radi, jer nitko od nas ne želi šetati ulicom i gledati naše ljude u oči, a da nas se percipira da smo osobe koje žele ići na plažu sa japankama i sa ručnikom, nego želimo ovdje raditi i želimo aktivno sudjelovati u rješavanju ova dva problema, koje su sad ove dvije afere koje su iskočile, a i ostale koje nas čekaju, jer će biti vrlo burna jesen i za to se želimo pripremiti. A ne da nas se na ovakav način obstruira u našem radu, a onda će u komunikaciji biti da je vlada jedina ta koja radi, uz one već poznate mantre, mi vama dajemo. Dakle, to je sad vidljivo i u pravosudnom sustavu gdje Plenković sada govori što oni žele, mi smo njima dali 100 eura, dali smo im 250 eura i tako dalje. Dakle, to je novac koji su oni već, koji je njima uzet već ranijih godina, kao što je uzeto i našim građanima kroz inflaciju, kao što im je uzeto kroz ostale namete, a onda se ide, kada se i alocira taj već prikupljeni novac, onda se ide sa mantrama on nama daje, ne da on nama ništa.